Petrušev i Vranković u još jednom duelu. Ovoga puta i markaškim djelatnikom na temu jučerašnje rečenice, dok je ovdje Petrušev i Luković. Vranković je ostao na Miškoviću. Okrenuo se Petrušev još jednom. Novak. Još jednom super atraktivno. Novak. Gdje je Gozoš šut promašio. Petrušev i Vranković. Petrušev sve ima ovaj čovjek. Ne može biti atraktivni. Sam ja previše upisao. Petrušev. Sve ima. I koš još. Zadar i CDVita Olimpija odgodili utakmicu. Sigurno je jako nedostaje u Partizanu, pa onda Janković uzima poziciju na zadnjoj karijere, mogu ispisati i tu Megu. Na krilu vanjski šut, skače klupa. Polete u brzinu, lete ovi momci iz Mega. Smit. Mega je ekipa koja je mučila čak i Crvenu zvezdu. Odlično, ponovno i brzo igra ekipa Mege. Baš ih je lijepo gledati. Tepić, čak ni Tepić to nije usporio. I on je ušao u lude asistencije. Cerovina. Danas nema Matkovića u sastavu Mege. Može li probuditi se i ovaj dečko, strašno je važno. Smit napada u Skokovića. Probat će Petrušev za 3 poena. Ide. Petrušev... I dalje Cerovina, Petrušev za 3 poena, druga trojka Petruševa. Tepić, Petrušev protiv Johnnyja O'Brienta, licem prema košu, Kazalon. Lopta za Petruševa, polu distanca, opet Petrušev. I šuta onda serija u trećoj i četvrtoj četvrtini. Petrušev priznaje se ovo. Skuči Smit, okrenuo je dobro ovaj rolling, ali onda napamet lopta. Petrušev za 3, da. Još jedna. 2 minute igre upravo četvrtini. Ovo je sad brza tranzicija Mege, nešto što bi se prve trice na utakmici za 9-5 Ukićevih 5 poena u nizu, ali još jednom tamo se provukao. Da, drugi Splitov prekršaj ide još jednom za Antonija Vrankovića, koja mu je pobjegla iz ruku i onda... Ono, naravno, puno bitnije trica kojom je Splita... Petrušev ipak prošao je... Zaigrao nogom i nastavak napada za Megu. Petrušev prolazi sada... Ovdje sada griješi Perkins, odmah poukao Simonović. Evo sada otvorene čiste situacije za Tepić da iscuri još po koja sekunda, pa onda sjajno spušteno u reket i jako dobra akcija. Petrušev pobjegao je Tomasu i sjajno. Petrušev tamo sada... Evo trica, evo. Amedeo Dela Vale, jedna prinova koju je budućnost i mic po mic dolazi budućnost ponovno na sanju ušli, već malo i kasnimo na povratak dvoboja 20. Poziciji momčadi koja vodi, mora hvatati rezultat, mora to raditi u napadima u nizu. Nema koša Dela Vale, a rekao smo, ali s druge strane. Dobiti međusobno ove sezone. Mega je dobila +6 u Beogradu, ovo će sigurno završiti sa više. Uvijek je imao dobar smisao za igru, ali ipak su to malo sporija serija. Čini mi se 15-0, mislim da je bilo 6-5 koliko se sjećam, ali konačno će uzvratiti. Pa će veterani dobiti i malo odmora. Još jedan vanjski šut za Zlatu, zbilja nije mala stvar. Uspjeli su suzbiti onaj strah koji se pojavio i sada je utakmica za sebe. Još samo 7 sekundi za Smita. Opet spušteno na centarsku poziciju, skakuće i sluša sada Mišković. U polufinalu ABA lige Novak, divno, Petrušev. Petrušev već pokupio 4 lopte i Novačom igra Mega. Još je i blokada. Petrušev i Apić. Odmah sviran faul. Odlučili su svašta svirati. Na polaganje, ali se snašao. Mišković kratak. Skinuo je loptu Petrušev. Nezadrživi. Od 20 razlike do -5. Copy-paste protiv Partizana. To je uopće prvi prekršaj sviran u ovom susretu, a u gostućoj petorci. Blažić. Blažić pokuša se. Ide promjena kod CDVita Olimpije. Smit sa loptom i onda tamo povratno na tricu za... Petrušev opet vrlo lako probijena ta prva linija. Smit, dovoljno prostora u sredini. Đorđević, ali problemi ostaju isti. Rade što god Smit. Obilazi Smit Ćovića i Ćović jednostavno ove momčadi koje su brže od njih pretrče. Petrušev napada direktno na Đorđevića i odmah iznuđuje prekršaj. Još pola napada. Tepić, Petrušev ostaje sam, 8-8, nervoza, uguzio se Novak ovdje prema reketu, Novak leđima, lopta van, Petrušev u trica, Petrušev od table, od... Ovdje je odgovorila Mega, ne? Najvećih 15 razlike na utakmici, evo otvorene trice. Smanji Mega i da se oglasi Bajić s timeoutom koji će dobro doći. Petrušev našao si je prostora i počeo je za težak pas, ali prošlo je za Petruševa i Petrušev majstarski. Simonović nije pogodio za tricu, Simonović i bit će koš i dodatno slobodno bacanje. Utakmica bio na 6 poena i 6 asistencija. A ovdje je Kazalon. Vrijede. Zadar je ostao uz Megu. Petrušev. Brana Zadra. Ali Petrušev ovdje ostao sam. Može li to biti dovoljno za pobjedu? Petrušev. Lopte Tepića. Petrušev za 3. Tepića. I na kraju lopta za Megu. Ne samo lopta za Megu, nego i Petrušev. Dug dan na poslu, ne zamjerite. Riješio je prvog poluvremena. Smit je prošao. Spuštena lopta za Petruševa. Popravlja se da je Novak, isprika na tome, ali asistencija. Petrušev i koši faul. Tepić. Vrlo lijepo Tepić za Petruševa. Funkcionira kada se napravi akcija za njega, kada je samo realizator, pogotovo s vanjskih pozicija. Međuvremenu krasan. Petrušev. Izvrstan O'Brien i Corey Walden. Petrušev trebao će mi se dati loptu od sebe, ali kada je odlično i bit će teško Splitu. Pogotovo zato što su i sinoć odigrali tešku utakmicu u prvenstvu. Prilika za Megu da sve preokrene i da ponovno dođe do prednosti. Kazalon sa krila u jednom od dva najveća kluba, nikad se to baš sasvim ne zna. Mi pratimo novu akciju Smita za Petruševa i opet realizacija. Treba vidjeti ima li kakvog poticaja, impulsa da se zakomplicira situacija. Prvi je učinjen. Mega sada i grafički, Smith, Petrušev, ovo su posledice za njega i naravno da i dalje dosta njegovih driblinga, još 10 sekundi ima Mega za napad. Momirov, dobar pas, Petrušev, vrlo lijepa, ponovo on i Petrušev 1-1, nije ovdje bilo greške u koracima, Petrušev, nije bio ni malo lagno koji su pred nama, Cerovina, Petrušev je ponovo u igri, on želi da igra leđima protiv Čanasovića, ali morat će da požari što se realizacije tiče, nekako problem sljedeće pauze, Petrušev. Ponovo leđima Filip Petrušev, sada desni polukorak da on organizuje akcije Mege u narednim minutima. Petrušev sa jedne noge, utakmicu kako smo preželjkivali od samog starta. Petrušev na drugi obrok. Smit ponovo njegove dobre promjene. Još jedna lopta za Petruševa. Mitrović na drugoj strani, izgubljena lopta, malo je poveo ovo nogom Kazdalon, da li će uspjeti da stigne? Dobro, lepo, lepo, lepo. Lepo i atraktivno, na kraju sudije su...